legli na sunce kako bi izliječili sve i svašta. Početkom 20. stoljeća Niels Finsen dobio je Nobelovu nagradu zato što je uspio izliječiti tuberkulozu kože pomoću sunčeve svjetlosti i UV zraka. Ljudi bi legli na sunce bez odjeće i iskoristili vidljive boje spektra, ali i nevidljive, poput UV i IC zraka koje postoje na Zemlji. Otkrili su da su one iznimno ljekovite. Prije upotrebe antibiotika i antibakterijskih agensa, UV zrake koristile su se u bolnicama za sterilizaciju operacijskih dvorišta. Zanimljivu povijest, počevši od antike, kad su ljudi intuitivno znali da svjetlost donosi život, ali i održava odlično zdravlje. U 18., 19. i 20. stoljeću ljudi su shvaćali da različite boje svjetlosti imaju snažan učinak na tijelo. Idući je korak bio otkriti kako svjetlost utječe na tijelo ako ulazi kroz oči. Ljudi su prije mislili da oči služe samo za gledanje, no otkriveno je da oči imaju dvojaku ulogu. Služe za gledanje, ali i kao prolaz za svjetlost, da uđe u tijelo i izlječi ga. Nakon ovih pionira i pionirskih istraživanja dobrobiti sunca i izlaganja suncu za cijelo tijelo, spomenuli ste da su se pojavili i otkrića vezana uz ulazak sunca u naše tijelo kroz oči. Ko su bili ti ljudi koji su to otkrili i kako je išao taj proces? Zanimljivo je. Prvo smo utvrdili da sunčeva svjetlost liječi. Zatim su ljudi počeli proučavati boje svjetlosti. U početku su cijelo tijelo obasjavali svjetlošću, pa su vjerovali da u tijelo ulazi kroz kožu. No zatim se primijetilo da svjetlost ima snažan učinak ako uđe kroz oči. Krajem 19. stoljeća nekoliko je znanstvenika počelo nagađati da postoji neurološki put i da kad svjetlost uđe u oko, ne ulazi u dio mozga povezan s vidom, nego u dio mozga koji su zvali mozgov mozak, to jest hipotalamus, mjesto koje upravlja svim čovjekovim životnim funkcijama. Ljudi su krajem 19. stoljeća i početkom 20. stoljeća počeli proučavati učinak svjetlosti koja ulazi kroz oči. Jedan od onih koji se time bavio bio je dr. Harry Riley Spittler. Početkom 20. stoljeća razvio je teoriju da svjetlost ima toliko snažan učinak na tijelo, prije svega zato što ulazi kroz oči. Proveo je vrlo zanimljivo istraživanje na zečevima. Uzeo je skupinu zečeva iz iste obitelji. Neki su živjeli u kavezima prekrivenim crvenim komadom stakla, neki sa žutim, neki sa zelenim, a neki s plavim i ljubičastim komadom stakla. Primijetio je nešto vrlo zanimljivo. Boja stakla u kavezu u kojem su živjeli utjecala je na njihov razvoj i fiziologiju. Neke su životinje, bez obzira na to što su bile iz iste obitelji, narasle vrlo velike. Neki su zečevi ostali vrlo mali, puno manji nego što možete zamisliti. Kosti su nekima iznimno narasle, a drugima ne. Neki su bili iznimno dlakavi, a drugi gotovo bez dlake. Neki su se razboljeli i dobili mrenu, a drugi su bili sasvim zdravi.
Tako je postavio teoriju da boja koja ulazi kroz oči tih životinja izravno utječe na njihovu fiziologiju i razvoj. Bila je to vrlo zanimljiva teorija, jer do tada nitko nije govorio o učinku svjetlosti koja ulazi kroz oči. Svi su govorili samo o utjecaju svjetlosti na kožu. Dinshaw nije uopće spominjao učinak boja koje ulaze kroz oči. Spittler je smislio vrlo složenu novu teoriju i razvio je novi sustav, vrlo sličan Dinshinom. Ali nije koristio svjetlost na koži. Teorija je bila gotovo identična, ali svjetlost je ulazila kroz oči. Rekao je da svjetlost koja ulazi kroz oči utječe na hipofizu, glavnu žlijezdu u tijelu, te na središnji i autonomni živčani sustav. Imao je vrlo zanimljivu novu teoriju za koju je imao puno znanstvenih dokaza. Harry Riley Spittler bio je liječnik i imao je 4 doktorata. Nije bio samo doktor medicine, imao je doktorat iz oftalmologije i znanosti. Razvio je novu teoriju o upotrebi boja preko očiju kako bi u tijelu uspostavio fiziološku ravnotežu. Razvio je znanost zvanu sintonika. Sintonika dolazi od riječi syntony, što znači dovesti u ravnotežu. Razvio je teoriju prema kojoj obojena svjetlost koja ulazi kroz oči uspostavlja ravnotežu u tijelu. Njegova se teorija nije toliko razlikovala od Dinshine. Razlikovala se samo po tome što je svjetlost ulazila izravno u oči, a nije se raspršivala po tijelu. U isto vrijeme, tijekom 1920. godina, neki su istraživači otkrili da postoji neurološki put kojim je oko povezano s hipotalamusom. O tome se teoretiziralo još krajem 19. stoljeća, no tek je 1920. potvrđeno da takvo nešto doista postoji. Ljudi su to proučavali sve do 1950. ili 60. godina. Tada su napokon, pomoću elektronskog mikroskopa i elektronsko-radiografske tehnike, mogli dokazati da svjetlost koja ulazi u oči putuje neurološkim putem do hipotalamusa, to jest mozgova mozga. Svjetlost ulazi u dio hipotalamusa u kojem se nalazi biološki sat. Kao što nam ručni sat govori koje je doba dana, tako i tijelo u sebi ima svoj sat koji mu govori kada da se probudi, kada treba ići spavati, a kada jesti. Sve te funkcije moraju biti usklađene s majkom prirodom. Znanstvenici su dokazali da svjetlost ulazi u onaj dio mozga koji regulira sve fiziološke radnje tijela. S pričom o znanosti o svjetlosti nismo još gotovi, niti izbliza. Zato ćemo ovdje gdje smo sada stali nastaviti za tjedan dana kad ćemo se opet družiti s doktorom Jacobom Libermanom, autorom knjige Svjetlost, lijek budućnosti. Budite na svjetlu i doviđenja.